se ganga čuje, kad ja umrem nek se ganga čuje, neka, a niko za mnom ne tuguje. Neka me cijeli svijet zaboravi, samo nemoj ti, samo nemoj ti. Kad bude došao čas, obuci snježno bijelu vjenčanicu. Okupi gangaše, tamburaše, ine glazbare i kićene svatove. Pa nek te posjeplju cvijećem. Dok budeš dohodila k oltaru crkve Svetoga Franje u Donjoj Blatnici. Ti se za mene boj. Sigurno ću doći na tvoje vjenčanje. Primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ali ne kao mladoženja, već kao vjenčavatelj, jer između dviju ljubavi ti ili svevišnji Bog izabrah Boga, jedino uzdarje moje. O, bez imena. Neka Gospodin dobrostivo potvrdi ovu vašu privolu što je pred crkvom očitava se i neka se udostoji ispuniti vas svojim blagoslovom. Što Bog združuje, čovjek neka ne rastavlja.